Otvaram svima na tiskovnu konferenciju Fokusa u Saboru. Moram naglasiti da je ona vezana uz jednu temu. Temu koja je svima značajna, a to je pitanje najave Vlade Republike Hrvatske za poreznu reformu. Ono što bih istaknuo da u Hrvatskoj ovog trenutka i dalje raste inflacija, 10,7% u ožujku, da vladine mjere koje su trebale rezultirati sa smanjenjem inflacije i povećanjem životnog standarda su u cijelosti propale. Dapače, vlada ovog trenutka nema nikakvu namjeru najaviti mjere koje bi smanjile inflaciju, ali zato uvode nove, ja bih rekao, mjere, a to su vezane uz navodnu poreznu reformu. Što se toga tiče, to je zapravo zamagljivanje situacije. Uz ovakvu inflaciju životni standard građana nepovratno pada. Mjere će donesti samo 10 ili 30 eura veću plaću koja će pojesti inflacija u mjesec ili dva dana. Shodno tome, naravno, mi očekujemo ne samo ove mjere porezne politike koje su krajnje upitne, nego i one jasne mjere antiinflacijske politike HNB-a i Vlade Republike Hrvatske.